mogućnosti, pozivam gospođu Suzanu Ric, ujedno i predsjednicu spomenutog povjerenstva. Nije bilo lako odabrati dobitnike nagrade, stoga je povjerenstvo uz dobitnike nagrade odlučilo dodijeliti i jedno dodatno posebno priznanje za osnovnu školu i dva posebna priznanja za srednju školu. Šire toleranciju, šire pomoć drugima, pridonose jednom boljem društvu, jednoj boljoj školskoj zajednici, školi bez nasilja. To je ono što nas svakako ispunjava danas jednim osjećajem ponosa na sve te mlade ljude i buduće studente, ali svakako i veliko priznanje i drugim odgajateljima, učiteljima i bez daljnjega roditeljima, jer svakako rastu u jednom pozitivnom okruženju i to šire dalje i prenose na druge. I svima vama što ste me odabrali za nju i što smatrate da sam ja osoba koja je treba dobiti. Imati težak posao u odabiru ovih zaista mladih talenata i mladih ljudi. Evo ja sam jedan od težih.